Dobrodošli na kanal Azrine čarolije kuhinje. Danas pravim oblatnu s vodom, a zato nam je potrebno 30 kašika vode, 2 čaše šećera, odnosno 400 grama, 1 margarin, 250 grama, 1 čokolada za kuhanje, kakao, 2 do 3 kašike, 200 grama mljevenih oraha i 300 grama petit keksa mljevenog. A zaboravila sam ono glavno, znači tu je i oblatna. Sad, znači, prvo ću 30 kašika vode u duboku posudu staviti i šećer da mi prokuha. Kad mi prokuha, skinut ću sa špareta i stavit ću margarin, čokoladu i kakao. Izmiješat ću to dobro, onda ću dodati orahe i petit keks. Ostanite sazdrav da vidite u nastavku kako to ja pripremam. Kao što sam i rekla, 30 kašika vode, evo ga 30 kašika, malko mi je kako sam uljevala, malko mi je prošlo, ali nema veze. Znači 30 kašika vode i šećer dodajem. Evo ovo ću sada uključiti kolo pa da mi prokuha. Evo vidite, voda je prokuhala. Sad ću isključiti kolo i skloniti s kola. Znači dodajem margarin, čokoladu, tri kaške kakao. A sad lagano sve zajedno sjediniti. Voda je vrela, tako da lagano se mora. Evo vidite, margarin je se evo i rastopio i čokolada, kakao, sve se lijepo sjedinilo. Znači sad ću dodati orahe i keks. Evo orasi. I keks. Uzet ću samo ovu drugu kašku, sve će mi nezgodno biti. Evo, i sad lagano opet sve zajedno sjediniti. Kako mašala miriši.
Evo vidite, sve se zajedno lijepo sjedinilo. Izmiješala sam. Sad ću ostaviti 5 minuta i odmah ću premazati oblatnu. Evo vidite. Oblatna je spremna za premazat. Znači, ako vam je lakši, podijelite odmah na 4 dijela. Ovako. Znači, još je toplo. Nije se ohladilo. Evo vidite. Evo. I lagano premazivati. Ćoškove i krajeve obavezno. Znači da bi nam se oblatna lakše zalijepla. Evo vidite. Znači, jedan list je premazan. Znači, samo ravnomjerno da je isto svugdje. Sad ću drugi list. Malko lagano prstima. Da bi se zalijepio. I tako znači svaki list, osim zadnjeg lista. Znači zadnji list ne treba. Drugi list, sad će treći list. Znači svaki malko prstima. Lagano. Sad četvrti list.
Vidite kako se hladi, već se počinje da se zgusni. Zato se premazuje dok je toplo. Jer kasnije stvarno bilo bi gadno i to dobro gadno. Ovaj recept je stvarno brz. Ne mora se čekati puno da kuha, ne treba da hladi, jer sad kad bi ono hladio skroz, bilo bi teško premazivati. Zato se odmah maže. Pet koliko oblatnu pripremite da je iz papira izvadite u tome i odmah možete premazivati. Tako. I naravno 5. list. Opet lagano prstima. Evo ga, oblatna je napravljena. Sada stavim uvijek ovako malko tanjiriće i stavim je u frižider, pa jedno 15 minuta neka ga ovako da se gornji list ne bih podigao, ali iako neće, vjerujte, baš ne uhvati, ali eto, navika je tako. Evo vidite, znači svaki kraj je lijepo premazan. Evo. Evo ovako ću ostaviti sad 15 minuta u frižideru sa tanjirićima, pa ću ih onda skinuti. Evo je, nakon sat vremena, vidite kako je. Sad ćemo je izrezati da probamo. Baš bucketa. Gdje ćeš bona dasko? Evo je. Evo vidite kako je baš puno. Mašallah.